Prvo može prije svega cijena radne snage koja je otišla u nebesa. Cijene materijala ako bi sad radili neke krivolje, znači konstantno rastu, da praktički nema ni stagnacije. Jer recimo, ja sam na početku kad sam počela raditi, radila sam i ispunjavala sam i troškovnike, neke projekte i za javno nabave za privatne investitore. Znači, vi ako uzmete podologu neko koji ste radili prije šest mjeseci, ono u tom trenu ne važi, znači uopće vam ne treba. Znači, vi sve radite iz nule, i iz početka. Uh, jako se važno tu zaštiti sa ugovorima i sa svima, znači to su neke nepobitne činjenice. Znači cijena izgradnje raste. Što je još jako velika činjenica, cijene uh, građevinskih zemljišta rastu. Uh -huh. na, neka je, ajmo reći, poštapalica na gradilištima, jedino ko zarađuju su vlasnici <laughs> uh, takvih zemljišta. Jer cijena izgradnje je, recimo što se tiče same izgradnje, nama je problem što imamo dosta veterova. Uh -huh koji nisu recimo predviđeni u troškovnicima. Puno je takvi nekakvi stavki koje onda nesu nekakvu razliku u cijele te projekte, pa imamo tu investitori na pola ili pred kraj hoće dići još cijene nekretnije, ali nisu imali te ulazne podatke na početku kad su ulazili u to. Da. Ima problem recimo stanova koji su se prerano prodavali, uh -huh. pa su ona raskidali pred ugovori i vraćanje dvostruhih znači, kapara, da toku, bilo je svega. Biti, ali sigurno da opet nekim investitori su u tom trenu htjeli iskoristiti priliku, što opet moramo ju razumjeti, mislim, mm. to je na kraju krajeva poduzetnički potvar, to radite da, da bi taj novac investirani zaradili, i vratili, da. zaradili, tako da tu je i politika, znači imali smo nekakve mjere koje baš nisu se možda pokazale na način koji su trebale da pa će digle su cijene nekretnina, tako da to je splet jako puno faktora, svaki od njih zapravo imaju ozbiljno pokriće i temelje kad smo već na da. toj temi, da, tako da splet svega i po meni nekako ne vidim neki prostor da bi cijene padale. U najmanju ruku mogu stagnirati i možda malo sad mislim to još prati sad neke druge stvari rast kamata uh -huh. e, povećanje troškova života znači kad idete kredit da, zapravo, e, tako da jedno, to je to jako kompleksna tema